Здравствуйте. Поздрав. Sada smo pogledali video o praćenju klimatskih katastrofa u samo dva mjeseca, a samo najveće katastrofe su u njemu navedene. Koliko je života već odnešeno u ova dva mjeseca? Ogroman međunarodni tim volontera iz cijeloga svijeta je teško radio na pripremi ovog videozapisa. Svih ovih pet mjeseci između posljednje konferencije ovog foruma prikupljali smo i analizirali podatke o klimatskim katastrofama diljem svijeta. To smo činili svaki dan i bili smo šokirani onim što se događa, pogotovo koliko se katastrofa događa svaki dan. Učinili smo to jer cijela slika nije nigdje prikazana, ni na jednom resursu, što znači da ljudi ne razumiju stvarne razmjere klimatske prijetnje. Svaka priča u tom videozapisu bila je nepodnošljivo bolna za gledanje. Ali moj tim i ja nastavili smo prikupljati te priče i u novogodišnjoj noći i po cijele noći, ustajući ujutro na posao, a neki su nastavljali prikupljati podatke i tijekom rata, dok su bili u skloništima tijekom bombardiranja. To smo učinili jer smo shvatili koliko je ozbiljna klimatska situacija na planetu trenutno. I ako je ne proučavamo, ako ne prikupimo ove podatke, ako ih ne objavimo svijetu, onda jednostavno nemamo šansu preživjeti. Ja nisam klimatolog, ali čak niti ja nisam morala ulagati puno truda da vidim da se razmjer klimatskih katastrofa dramatično povećao u posljednjih pet mjeseci. Naš tim analitičara je napravio statistiku o ovom porastu klimatskih katastrofa i ja ću sada prikazati mali dio toga. Oluje. Samo u Europi prosječan godišnji broj oluja od 2000. godine do danas porastao je za 16,5 puta. Broj snažnih razornih uragana kategorije 3, 4 i 5 porastao je za 30%. Štoviše, sada idu dalje u unutrašnjost donoseći sa sobom golome količine oborina. U SAD-u tornada obično bjesne od travnja do listopada na određenim područjima, obično, ali ne i sada. U proteklih pet mjeseci, dva nesezonska mjeseca, prosinac i ožujak, oborila su sve rekorde za tornada. U pet mjeseci praćenja, prema najkonzervativnijim procjenama, bilo je preko 300 poplava u 82 zemlje, a to su samo one najveće. Oborine u Boliviji u prosincu 7 puta su premašile povijesni maksimum. U Španjolskoj je samo u posljednje dva mjeseca količina oborina bila veća od godišnje norme, a u Južnoj Africi polugodišnja količina oborina pala je za samo dva dana. Nikad nisu postojali takvi kontrasti prirodnih katastrofa. Najjače snježne oborine zamjenjuju požari. Samo u SAD-u broj i površina šumskih požara već je znatno iznad normalnih, čak i prije početka sezone požara. Ne postoji uopće požarna sezona kao takva. Katastrofalne suše zamjenjuju jednako katastrofalne poplave. Broj i trajanje suša na zemlji se povećao za gotovo 30% u 20 godina. Pješčane i prašne oluje postale su sve češće i što je još najvažnije, intenzivnije i dugotrajnije. Abnormalni toplinski valovi također sve više pogađaju planet. Na Antarktiku je zabilježeno minus 12,2 stupnja Celzijusa, ova temperatura premašuje prosjek za gotovo 40 stupnjeva Celzijusa. U SAD-u je primjerice temperatura pala sa plus 15 na minus 14 Celzijevih stupnjeva u samo jednom danu, a to se sada događa posvuda. Svi su svjesni ekstremnih vrućina u Indiji i Pakistanu. A nakon najtoplijeg ožujka u povijesti, temperatura u Indiji porasla je još više u travnju.
Ljudski životi su izgubljeni nakon svake od ovih klimatskih katastrofa. Ovi životi se ne mogu vratiti. Nakon svakog od ovih strašnih događaja ostaju ili majke koje grle svoju djecu ili ljudi koji su živi spaljeni u lavi, kakav je bio slučaj u Indoneziji, ili cijele obitelji ostavljene pod ruševinama svojih domova, a oni koji su preživjeli ostaju bez vode, hrane i svega što su imali, kao što se dogodilo na Filipinima, ili cijeli gradovi su zbrisani tornadima, a ostali su samo temelji kuća, a ostaci ljudskih tijela jedva se mogu prepoznati. Iza svake od ove klimatske katastrofa stoje ljudski životi koji se ne mogu vratiti. Doista je u tijeku rat punog razmjera. U ovom ratu imamo samo jednog neprijatelja klimu. Da bismo preživjeli u ovom ratu, moramo ujediniti cijelo čovječanstvo i raditi noć i dan na tehnologijama koje mogu pobijediti ovog neprijatelja. Ali prvo moramo otvoriti oči i prepoznati razmjere katastrofe i činjenicu da ne možemo dalje ništa odgađati. Već 40 godina nam govore da je uzrok klimatskih promjena CO2 koje je stvorio čovjek. Mi trošimo stotine milijarde dolara na ovaj problem. Ali zašto stvari ne postaju bolje? Zašto ljudi stalno umiru? Zašto je toliko obitelji završilo na ulici bez osnovnih stvari za preživljavanje, bez vode i hrane? Kako je naša planetarna borba protiv CO2 pomogla tim ljudima? Da, CO2 je u porastu. Mi to ne poričemo. Ali kakve to veze ima sa povećanjem klimatskih katastrofa? Govorim vama, ljudi, tebi osobno. Jesi li ti spreman da ti klima uništi dom? Jesi li ti spreman da tvoje dijete odnese poplava koja dolazi niotkuda? Jesi li siguran da to neće utjecati na tebe? Misliš li da su ti ljudi čije smo priče danas gledali išta drugačije od tebe? Misliš li da su bili spremni? Jesmo li mi spremni? Zato što ćemo se suočiti sa kataklizmičnim događajima još veće snage nego što smo vidjeli ove u posljednjih 5 mjeseci. Razorna snaga kataklizmi raste svakim danom, a mi kao društvo ni ne proučavamo taj problem na odgovarajućoj razini. Naša se znanost bavi nečim sasvim drugim, i mi gubimo dragocjeno vrijeme. A ovo su naši životi. Budite sigurni da će doslovno vrlo brzo, ako ne tornado, onda poplava, potres ili tajfun doći u vašu kuću. A ta prirodna katastrofa neće poštijediti ni vaš život, ni život vaši najmiliji. A u kreativnom društvu se to nikad neće dogoditi. Jer ćemo udruživanjem našeg znanstvenog potencijala stvoriti tehnologiju s kojom nam klima više neće predstavljati prijetnju. Zato je sada toliko važno da svi ljudi budu aktivno informirani o izgradnji kreativnog društva.